Danas dvije donacije zdravstvenim ustanovama u kantonu Sarajevo, općoj bolnici 10 invalidskih kolica, domu zdravlja, grant općine Centar od 31.000 maraka za nabavku opreme za tehnički laboratorij i materijal kao i nabavku radne odjeće za uposlenike. Općina je izdvojila i 10.000 maraka za sanaciju ambulante Šip. Zdravstveni sistem kantona Sarajevo ima velike potrebe, te su ovakve donacije i grantovi od pomoći. Ipak, trajniji je problem nedostatka tehničkih sredstava. Prioriteta je mnogo, ali osnovni je održavanje postojeće opreme i medicinskih aparata. Glavni financijer javnog zdravstva je Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, ali pomažu i općine. U proteklih smo jako puno novca uložili u domove zdravlja, odnosno u ambulante porodične medicine na području svih naših mjesnih zajednica. I mislim da smo taj posao priveli kraju, osim ovih nekih malih oštećenja na ovoj ambulanti Šip, i evo izdvojili smo pare da se i ona riješi. Ova općina je u budžetu osigurala i novac za obnovu porodične ambulante Višnjik. Riječ je o 255.000 maraka.